Gospodo, cijenjeni gosti, dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli na predstavljanje knjige Nacija i nacionalno pitanje akademika doktora znanosti Bože Žepića. Ova knjiga, prva je publikacija tiskana u nakladi Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Bosni i Hercegovini. Predstavit će nam je dr. Mile Lasić, akademik Josip Muselimović i autor akademik Božo Žepić. Na početku čuli smo domoljubnu pjesmu Zemlja vide mog u izvođenju Marije Žepić, unuke akademika Žepića, uz glasovirsku pratnju profesora Karla Miličevića. A na početku, naravno, pozdravne riječi koje će ime domaćina Ogranka Matice Hrvatske Široki Brijeg uputiti predsjednik Gojko Jević. Pozdravljam vas u ime Matice Hrvatske, njezinog Ogranka, organizatora ove večeri. Poseban pozdrav i posebnu zahvalu najprije upućujem gospodinu Anti Mišetiću, predsjedniku Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke, koja je pokrovitelj ove večeri. Pozdravljam i ostale predstavnike općinske i županijske vlasti, predstavnike crkve, kao i vas sve druge. Posebna mi čast i zadovoljstvo što je s nama večeras akademik dr. Znanosti Božo Žepić. I da će nam on i njegovi gosti prenijeti važne poruke ove nadasve vrijedne knjige. Pozdravljam njegove ugledne goste, profesora doktora Milu Lasića i akademika Josipa Musalimovića. Da bi sve bilo ugodno u ovom prelijepom ambijentu hotela Park, pobrinuli su se glazbenici Nelica Čuljak, Marija Žepić i Karlo Miličević, koje isto tako pozdravljam. Pozdravljam i vas sve, dragi prijatelji Matice Hrvatske. Pozdravljam i predstavnike medija. Za sve nas ova knjiga sigurno ima šta poručiti. Matica Hrvatska je široki brijeg. Jedni i drugi napadani zbog onoga što jesmo. Zbog ljubavi prema Hrvatskoj. A oni drugi su nam uvijek prebacivali nešto drugo. A istina je sasvim drugačija. A istinu trebamo znati i o njoj govori ova knjiga sa svih aspekata. Zato ću na kraju ovog kratkog pozdrava pročitati misao slavnog filozofa koja je moto ove knjige. Slavni ljudi iz davnina, kad su željeli razjasniti i promicati najuzvišenije vrline svijeta, najprije bi uredili svoju državu. Prije nego što su u državu doveli red, uredili su odnose u svojoj obitelji. Njegovali su vlastito ja. Prije nego što su počeli njegovati vlastito ja, usavršili su svoju dušu. Prije nego što su usavršili svoju dušu, pokušali su biti iskreni u mislima. Prije nego što su pokušali biti iskreni u mislima, do krajnjih su granica proširivali svoje znanje. Evo, budimo večeras otvoreni za ono što nam nudi ova knjiga.
i ja vam je iskreno preporučio. Dobrodošli na ovo predstavljanje. Čast mi je i zadovoljstvo ovdje večeras u Širokom Brijegu predstaviti ovu vrijednu knjigu pod naslovom Nacija i nacionalno pitanje autora akademika doktora Bože Žepića, profesora emeritusa Sveučilišta u Mostaru. To činim iz zahvalnosti svom profesoru, čija sam prva predavanja slušao na prvoj godini Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru kao student akademske, sada već davne 1982. 83. godine i kao dugogodišnji radni kolega isto Pravnog fakulteta. Suradnja s profesorom Žepićem proteže se sve do danas na poslijediplomskom doktorskom studiju Pravnog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, u kojem profesor Žepić aktivno sudjeluje. Profesor Žepić nije samo znanstvenik, nego i stručnjak i praktičar koji je aktivno uključen u reformske procese u BiH, posebice one ustavne, kako na domaćem, tako i na međunarodnom planu, što ga posebno legitimira za pisanje ovakve knjige. Prihvatio sam ovo predstavljanje jer sam i sam sudionik političkih događanja 90-ih, pa na ovamo, prošlog stoljeća, dužnosnik na općinskoj, županijskoj, federalnoj državnoj razini, kao jedan od onih koji je radio podlogu za prvu neuspjelu ustavnu reformu pod nazvom Travanjski paket. Hrvatsku čitateljsku publiku, kojoj je u prvom redu ova knjiga namijenjena, najviše će zanimati rješenje hrvatskog nacionalnog pitanja u BiH. O ovoj knjizi moglo bi se puno govoriti jer ona to i zaslužuje. Međutim, radi kratkoće vremena izneću nekoliko točaka interesantnih detalja i citata sa kratkim komentarom, nastojeći vam približiti njezin sadržaj te pobuditi interes za ovom knjigom. Tih točaka je 7. Prva, neriješenost nacionalnog pitanja u BiH. U knjizi autor ističe, nacionalno pitanje u BiH i Dejtonskim ustavom nije definitivno i na poželjan način riješeno niti za jedno od triju njezinih konstitutivnih naroda, što izaziva sukobe interesa i nameće procese sukobljavanja različitih nacionalnih politika. Pa ipak, u najpovoljnijem je položaj srpski narod, u manje povoljnom bošnjački, a u najnepovoljnijem položaju je hrvatski narod i njegova nacionalna politika. Predgovor strana 11. Tako autor ističe da niti jedan od tri konstitutivna naroda u BiH nema na zadovoljavajući način riješeno svoje nacionalno pitanje. U bivšoj Jugoslaviji u prvom redu nije bilo riješeno hrvatsko, odnosno srpsko nacionalno pitanje, zbog čega se i raspala. U obrambenom domovinskom ratu 1991. i 1995. Hrvatska država je nastala, a time i najvećim dijelom riješeno hrvatsko nacionalno pitanje, a hrvatsko i srpsko nacionalno pitanje u Bosni i Hercegovini rješavano je na jednom mjestu, za istim stolom i u isto vrijeme na mirnim pregovorima u Daytonu. Muslimansko pitanje tada nije rješavano, ali se ono postavilo kod postizanja općeg okvirnog sporazuma za mir u BiH, kojeg su potpisali Hrvatska, Srbija i BiH. Danas, 20 godina nakon Daytona, u Bosni i Hercegovini, u zemlji, u zagradi državi s upitnikom, tri konstitutivna naroda, koja je pod skrbništvom UN-a, neriješeno nacionalno pitanje je pitanje svih pitanja. Druga točka. Pravo naroda na samoodređenje. Samoodređenje je načelo međunarodnog prava po kojem narod imaju pravo na vlastitu državu, takozvano vanjsko, i pravo slobodnog izbora vlastita društvenog ekonomskog uređenja, takozvano unutarnje samoodređenje. Autor kaže, ljudsko dostojanstvo ima svaki pojedinac, a nacionalno dostojanstvo svaka skupina, bila to nacija, narod ili nacionalna manjina. Prirodna težnja za oslobođenjem od nadređenosti, dominacije, eksploatacije i uvjetuje etničke sukobe. Zato se neriješeno nacionalno pitanje posuda i uvijek pojavlja kao potencijalno žarište koje stalno tinja i koje se rasplamsava čim zapušu povoljni vjetrovi koji daju narod nadu za nacionalno oslobođenje. Pravo na samoodređenje je zajamčeno međunarodnim ugovorom, njegovim aktima i normama po kojima svi narodi imaju pravo na samoodređenje. Stoga ovo pravo pripada i trima konstitutivnim narodima BiH, a time i Hrvatima u BiH. Mnogi sociolozi za bosansko-hercegovačko društvo danas tvrde da je toliko ili tipično podijeljeno društvo, da je zrelo za tri nacionalne države. Slijedom toga, kada jedan narod postane nacionalna manjina, time gubi pravo na samoodređenje. Treća točka. Kako se može ostvariti pravo na samoodređenje?
Ostvarivanje prava naroda na samodređenje je u uskoj vezi sa rješavanjem nacionalnog pitanja, citiram autora. Ostvarivanje prava na samodređenje složeno je i nadasve važno pitanje. Iz navedenih odredbi prije svega proizlazi da to pravo pripada onoj društvenoj skupini koja ima status naroda, a ne pripada onom sa statusom nacionalne manjine. Pravo na samodređenje uključuje pravo naroda na izbor odluke. Hoće li se opredijeliti za život sa jednim ili više naroda u zajedničkoj i složenoj državnoj zajednici? Ili će se iz nje odcijepiti, formirati vlastitu državu i ostvariti njezino međunarodno priznanje? Predstavnici tri konstitutivna naroda u BiH na Daytonsko-Pariškom sporazumu potpisali, a time se i opredijelili da će živjeti u zajedničkoj državi Bosne i Hercegovine. Ali taj sporazum još nije ratificiran u BiH parlamentu, u Hrvatskoj i u Srbiji jeste. Tim nametnutim sporazumom BiH je ostala bez državnog prefiksa, jer to nose njezina dva entiteta, Federacija BiH i Republika Srpska. Zato autor kaže da je, citiram, odnos prema entitetima različit, za jedne nedodirljivi i trajni, a za druge suvišni i privremeni, a za treće bez perspektive u državi kakva jest, državi koja to jest i nije. Četvrta točka. Metode rješavanja nacionalnog pitanja. Sociološko-kulturološka i pravna teorija upućuje nas da je ona u načelu uvijek konfliktno i da se primarno rješava na različitim oblicima nacionalnih borbi i etničkih sukoba, a razrješava pod 1. vojnom pobjedom, 2. podjelom vlasti, 3. međunarodnim protektoratom, 4. uspostavom konsocijacijskog modela složene države i 5. odricanjem od etničkog identiteta. U Bosni i Hercegovini niti jedan od tih modela nije preferiran, već je ona uređena njihovom kombinatorijom. To je za rezultat imalo nesavršeni mir, ekscentričnu i nedovršenu državu kojoj i dalje činjenju žarišta međusobnog sukobljavanja koja se javljaju od lokalne preko entitetske do državne razine. Međutim, ipak treba reći da je u njoj preko institucije visokog predstavnika međunarodne zajednice uveden svojevrsni poluprotektorat koji će trajati sve dok je on najviša vlast u zemlji i dok je jedini tumač državnog ustava i nametnutih zakona. Kao profesor prava, ovdje se slažem sa ustavnim pravnicima i domaćim međunarodnim, nešto s boljom definicijom, ovo je kolokvijalno poluprotektorat, slažem se da je BiH pod skrbništvom UN-a, što bi naš narod rekao, ne može još sama o sebi. Profesor Žepić ispravno dijagnosticira da BiH ne bi mogla postojati, niti dugoročno opstati, kao mirna i uređena država, niti kao isključivo etnonacionalna, a niti kao isključivo građanska država. Do sada su dvije relevantne politike, bošnjačka i politika međunarodne zajednice, preferirale građansko nad nacionalnim, dok su druge dvije, hrvatska i srpska, preferirale nacionalno nad građanskim. Radi se o tome da se iznađe skladna ravnoteža između njih, sve drugo vodi dalje u etnonacionalne konflikte i sukobljavanje u zemlji koja po nama je u stanju pad pozicije i stalne krize koja u konačnici može voditi u rasulo, kaos i moguću podjelu države. Peta točka. Tuđmanov odnos prema Bosni i Hercegovini i Hrvatima u njoj. Autor je posebno poglavlje odlučio posvetiti ulozi prvog hrvatskog predsjednika Tuđmana, njegovoj politici prema BiH i Hrvatima. U njoj te njegovim nespornim zaslugama, ali kako kaže nekim pogreškama, citiram. Tuđmanov odnos prema susjednoj državi BiH u cjelini uzevši bio je pozitivan, racionalan, konstruktivan i prijateljski, bez obzira što je u jednom teškom razdoblju, nakon raspada bivše zajedničke države i nastavka ratom uzrokovanog kaotičnog stanja, nije bio potpuno uvjeren u mogućnost opstanka države BiH. Ipak, u svim presudnim okolnostima, kakve su bile odluke o referendumu za osamostaljenje BiH, sklapanje ključnih međunarodnih sporazuma i konačno međunarodno priznanje, zauzeo stajalište u prilog Bosne i Hercegovine kao samostalne, suverene, cjelovite, međunarodno priznate države. Isti takav pozitivan i dosljedan odnos imao je prema Hrvatima u BiH, prema Hrvatskoj zajednici Herceg Bosni, prema Hrvatskom vijeću obrane, prema Hrvatskoj Republici Herceg Bosni, kao i njegovo zalaganje za potpunu jednakopravnost Hrvata u BiH. To se upućuje da je Tuđman imao sluha za hrvatsko nacionalno pitanje u cjelini, dok taj sluh nisu imali međunarodni čimbenici.
O Tuđmanovim propustima i pogrešan ne bih. Imate jedan naslov u knjizi. Slažem se sa autorom da je Tuđman polako odustao od Hrvatske Republike i Herceg Bosne. A ostale pogreške poput pretvorbe i privatizacije, lustracije, dekomunizacije i drugo, smatram unutarnjim pitanjem Republike Hrvatske. Šesta točka. Ustavna reforma, temelj svih reforma. Za akademika doktora Božu Žepića, putokaz izlaska BiH iz krize su društvene reforme. Pričemu smatra da bez temeljite ustavne reforme i ustavnog preustroja nije moguće uspješno riješiti druge strukturalne reforme. I na posljedku točka 7. Buduće ustavne promjene po formuli 3-3-3-3, 4-3. Autor ističe da je Federacija BiH umjetna tvorevina i feleričan proizvod međunarodne zajednice, nastao usprezi nekih domaćih međunarodnih čimbenika, tko zna iz kojih razloga. Ipak, čini nam se najviše s ciljem da ni Hrvati, ni Bošnjaci ne dobiju svoje republike. Republika Srpska, za razliku od ranije, danas se gotovo općenito ocjenjuje kao bolji entitet, bolje organizirana, ima učinkovitiju, jednostavniju i jeftiniju vlast, te funkcionalniji politički sustav. Pripadam onima koji dijele mišljenje predsjednika Akademije nauka Republike Srpske da je Republika Srpska postala trajna i neupitna činjenica, budući da je verificirana međunarodnim Dejtonsko-Pariškim sporazumom i ustavom koji je njegov sastavni dio, a da su sve to odobrili i potpisali predstavnici velikih sila, susjednih država i naroda Bosne i Hercegovine. Stranica 128 i 129. Autor buduće ustavne promjene zagovara po formuli 3-3-3-3. Tri naroda, tri republike, tri razine vlasti, tri razine lokalne uprave i samouprave. Čine je za autora neupitnima. Optimalno bi bilo da BiH bude cijela iz tri dijela. To bi trebalo biti interes i Sjedinjenih Država, koji je inicijator, kreator i sudionik u provedbi Dejtonskog sporazuma. Time bi međunarodni ugovor mogao opstati kao jedan od najvećih uspjeha američke vanjske politike, što bi se postiglo rekonstrukcijom Hrvatsko-Bošnjačke federacije s uspostavom Hrvatske teritorijalne jedinice, budući da je za BiH ključno pitanje rješenje hrvatskog problema, jer su danas Hrvati u Federaciji BiH pod bošnjačkom majorizacijom. Kako se vidi, autor je izrijekom za uspostavu Hrvatske teritorijalne jedinice. Prije nepun mjesec dana, to je 28. kolovoza prošlog mjeseca 2015. u Grudama je obilježena 22. obljetnica uspostave Hrvatske Republike Herceg Bosne, koju su Hrvati Bosne i Hercegovine Washingtonskim sporazumom unijeli u Federaciju BiH. Kada se govori o uspostavi Hrvatske teritorijalne jedinice sa diskontinuitetom, u prvom redu se misli na Hrvatsku Republiku Herceg Bosnu, koja je bila najviši ostvaraj hrvatskog nacionalnog pitanja u Bosni i Hercegovini. Ponovno uspostavom Hrvatske teritorijalne jedinice ostvaruje se i hrvatska teritorijalna jednakopravnost sa druga dva naroda BiH. Svjedoci smo da još uvijek postoji strah govoriti o ovoj teritorijalnoj jednakopravnosti. Ona se tolerira u vrijeme izbora, ali u malo drugo vrijeme od aktera političara je slabo je čujemo. Na koncu, osobno mi je drago što je ova značajna i hvale vrijedna knjiga ugledala svjetlo dana iz plodnog i zrelog pera istaknutog hrvatskog i bosansko-hercegovačkog znanstvenika, interdisciplinarnog pravnog, sociološkog i politološkog usmjerenja koji dolazi iz reda najstarije hrvatskog konstitutivnog naroda u BiH, čije je nacionalno pitanje, nažalost, kako kaže autor, najnepovoljnije riješeno. Ovu knjigu treba predstaviti i u Zagrebu, Splitu, Osijeku i drugim gradovima Hrvatske, kako bi se s njezinim sadržajem upoznala znanstvena, intelektualna i politička javnost Republike Hrvatske. Isto tako u knjigu toplo preporučam svim hrvatskim institucijama i udrugama u hrvatskoj dijaspori, jer su Hrvati u dijaspori dio jednog jedinstvenog hrvatskog naroda, čija potpora će trebati pri konačnom rješavanju hrvatskog nacionalnog pitanja u Bosni i Hercegovini. Hvala na pozornosti. Prije svega želim vas pozdraviti u ime Hrvatske akademije za znanost i umjetnost i zahvaliti se Maci Hrvatske Široki Brijeg i Zapadno-Hercegovačkoj županiji što su s puno senzibiliteta prišli pristupu i predstavljanju vrlo vrijednog dijela akademika Bože Žekića.
i jedna osobnost. Svaki moj susret s Širokim Brijegom ima stanovite emocije. Dakle, svaki susret s tom plavom skamenom vječnosti, kako kaže Anton Branko Šimić, nosi određene emocije kao s mjestom nacionalnih stradanja, a na koncu i nacionalnih stradanja. Mišljenja sam da akademika Božu Žepića uopće nije potrebno predstavljati našoj znanstvenoj, kulturnoj, političkoj i inoj javnosti, a osobito ne onoj u Hercegovini, osobito ne onoj koja živi u Širokom Brijegu i koja je večeras ovdje. Kad se pojavi knjiga istaknutog znanstvenika i kad ona se dotiče najbitnijih tema i pitanja jednog naroda, onda se postavlja pitanje uopće koja je svrha ovakvih predstavljanja. Je li to upoznati javnost sa sadržajem ove knjige, ili je to dolazak na susret s autorom, dolazak da bi mu se iskazalo poštovanje i zahvalnost za trud, jer zaista nije lako napisati ovako vrijedna djela. Ja s profesorom Žepićem prijateljujem nekoliko desetljeća, a skoro dva desetljeća su zajedno u Matici Hrvatskoj u Mostaru. Tako da njegov intelektualni, znanstveni i svaki drugi ljudski opus mi je vrlo dobro poznat, pretpostavljam i svima vama. U vrijeme nastanka ove knjige razgovarao sam i pisao jedan esej o pokojnom Anti Vicanu, legendarnom morskom glumcu. Kaže Anti Vican ovako: u vrijeme moje mladosti Dalmacija je krvarila na sve strane, trebalo je neko da pođe. Odlučio sam se rastati s Vinjanima, stao sam sa svojim ocem na raskrižju puteva i on meni kaže ovako: slušaj sine, ovdje gdje nas dvojica stojimo, ovo je za nas Imoćane centar svijeta. Ovdje gdje su naše stope, gdje mi stojimo, tu je naša sudbina, naša sreća ili naša nesreća. Možeš poći lijevo u pravcu Mostara, tamo naši vješti majstari klešu kamen i grade kuće. Možeš poći desno u pravcu Splita, sjest na parobrod i odseliti i nikada se više ovdje ne vrati. Možeš poći pravo u pravcu Osijeka i biti sretan ako te na tom putu nitko ne uhiti i ako ti ne napravi neku veliku neugodu. Ali upamti, sine, kojim god putem kreneš, moraš živjeti životom svojih predjedova i moraš znati tko si. U knjizi koju je Matica Hrvatska izdala 2002. godine, ona se zove politička svakodnevnica, dakle akademika Bože Žepića, i Bože Žepić se na isti način vraća svom djetinjstvu i rastanku sa svojim ocem u Živincama. I njemu otac kao mudar i razborit čovjek kaže: slušaj sine, mi živimo u zemlji u kakvoj živimo, ali šta se god s ovom zemljom dogodi, bila ona ovakva ili onakva, ti moraš znati da smo mi ništa drugo nego bosanski Hrvati. Iz svog 30-godišnjeg poznanstva s profesorom Žepićem zaista mogu posvjedočiti da on živi taj zavjet svoga oca i da on dobro zna tko je i da to u svakoj prigodi i na svakom mjestu svjedoči. Matica Hrvatska je 1999. godine imala hrabrost i organizirala trodnevni znanstveni skup na temu može li Dejtonska Bosna i Hercegovina bez tri entiteta imati tri identiteta. Na tom skupu sudjelovalo je 50-ak znanstvenika, evo večeras vidim ovdje dva na sreću živa svjedoka, Ravendelina Karadžića i akademika Božu Žepića. Na tom skupu sudjelovali su najpoznatiji književnici, na čelu s Ivanom Lovrenovićem, znanstvenici sa Daliborom Brozovićem, političari sa Zdravkom Tomcem. Dakle, njih 50 tada je iznijelo svoja stajališta kako bi i na koji način bilo moguće pravedno razriješiti bosansko-hercegovačku enigmu. Nakon tog simpozija Matica Hrvatska je izdala knjigu s naslovom Pitanje iz Mostara. U toj knjizi sažeta su razmišljanja svih tih 50-ak
intelektualaca, znanstvenika, političara, književnika, pjesnika, svećenika, biskupa, provincijala. I kod svih njih nije teško uočiti stanovite dileme ili razmišljanja kako i na koji način. Iskreno rečeno, jedino kod profesora Živća, kratko i jasno. Bosna i Hercegovina cjelovita, ali sastavljena po mjeri sva tri konstitutivna naroda. Samo tako i nikako drugačije ova zemlja može poći naprijed. U današnjem Večernjem listu Jozo Pavković je napisao po meni sjajan osvrt na ono što se događalo u posljednjih 4 stoljeća u Bosni i Hercegovini. Na sudbina mog poziva odvela me da aktivno sudjelujem u svim tim procesima. 20 godina družim se sa sudbinom generala Vlade Šantića. 15 ili 16 godina sa sudbinom Joze Leotara. 15 godina sa sudbinom Hercegovačke banke i poprilici toliko sa sudbinom naših ljudi koji su bili prognani, neopravdano smijenjeni, diskriminirani, hapšeni i provaljeni. Cjelokupna ta djelatnost iza koje stoji nitko drugi nego međunarodna zajednica, potpomognuta s interesnim skupinama unutar zemlje, učinila je veliku napravdu i ti događaji su teme za nekoliko knjiga. Nitko ne može vjerovati što je sve dogodilo, na primjer, sa slučajem Joze Leotara. O tom sam u nekoliko navrata govorio i otvoreno pisao. Ako itko želi razriješiti tu enigmu, ne trebamo nikakvog napora, neka ode u okružni sud u Sarajevu, tamo u tom spisu naće sve što ga zanima. Ja sam 102 puta bio na kantonalnom sudu kao branitelj. I znam što se događalo i znam što je u tom spisu. Naravno, ako je taj spis sačuvao svoju nevinost, ako oni koji su zainteresirani iz njega nisu izvojili. Ali dok se ne riješe ovakvi slučajevi, sudbina generala Šantića, sudbina obitelja Zileutara, nepravda Hercegovačke banke, hapšenja, smjenjivanja, tako dalje, nema mira na ovim prostorima. Zaista neće biti mira. Ja sam u recenziji vezano za ovu knjigu napisao i to ću vam pročitati, a vi ćete svakako knjigu uzeti i vidjeti ćemo se tu. Dakle, nakon 10 knjiga s područja društvenih znanosti, akademik Božo Žekić izlazi pred hrvatsku i bosansko ekspertsku znanstvenu intelektualnu i stručnu javnost novom knjigom, naprijed navedena aktualna slova. Knjiga je vrlo obuhvatna i zanimljiva sadržaja, čime će zasigurno zazvati odgovarajuću znatiželju znanstvenih, intelektualnih, političke javnosti Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Tiskana je kao prvo znanstveno djelo u nakladištu Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Bosni i Hercegovini, čiji je autor redoviti član. Dakle, knjiga u 8 poglavlja na 457 stranica dotiče se svih najznačajnijih tema našeg društvenog trenutka. Dakle, pratio sam što je dr. Božo Žepić pisao u Političkoj akademici, pratio sam što je napisao u knjizi Enigma Bosne i Hercegovine, pratio sam što je napisao u ovoj knjizi. Sve čestitke i sve pohvale ovu knjigu sad sam preporučio. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepa na ovako lijepom predstavljanju. Na ovako lijepim riječima, ja doista teško mogu nešto novo dodati u odnosu na ovo što ste čuli. A ono što bih prvo htio reći, što je moja prva zadaća, to je da vas sve pozdravim. Da pozdravim naše i moje drage širokobriježanke, širokobriježane koji negdje 3., 4. put slušaju promocije mojih knjiga i koji su to, osobito Matica Hrvatska, uvijek prihvatili kada bih ja izašao s novom knjigom. Od srca vam veliko hvala, a ono što je
kao glavni tajnik naše akademije zaboravio reći, moj uvaženi prijatelj i kolega Muselimović, ja bih kao potpredsjednik akademije iskoristio prigodu pa vam čestitao status Širokog Brijega i njegovu proizvodnju u rang naših gradova. Dugo je on bio jedna od općina, a sada je to grad i time se treba ponositi. Ja puno o njih govoriti neću, jer već je dosta rečeno, ali bih htio zahvaliti pokroviteljima, Skupštini Zapadno-Hercegovačke županije i osobito njedinom predsjedniku, gospodinu Anti Mišetiću, koji je sada tu ponovno jedan istaknuti moj bivši student na vrlo uglednoj, visokoj političkoj poziciji u sferi zakonodavne vlasti. Ima i tu, primijetio sam i drugih mojih studenta uz ovog uvaženog kolegu koji je tako lijepo govorio o knjizi. Zahvaljujem također predsjedniku Matice Hrvatske Goji Bijeliću, jer je ona organizator ovoga skupa, ovog lijepog događaja. Zahvaljujem gradonačelniku Mili Kraljeviću koji se ispričava da ne može doći, ali je pokazao odmah od prve interes da se održi ova promocija i da na određen način dadne potporu organizaciji. Hvala gospodinu Vinku Topiću, predsjedniku općinskog vijeća što je tu s nama. Hvala promotorima, hvala voditeljici Željki Šaravanji na ovim lijepim riječima i ovako sistematskom vođenju skupa. Zatim, s desne strane mom kolegi akademiku Muselimoviću, a s lijeve mom kolegi Vili Lasiću, promotorima na ovim izvanrednim riječima i na odabiru onih pitanja koja su zaista krucijalna da bi se o ovoj knjizi više znalo. Glazbenicima zahvaljujem, profesorici Nevici Čuljak, profesoru Kaju Miličiću i mojoj unici Mariji koja nas je na početku malo posebno i na poseban način razveselila onom domoljubnom pjesmom. I dakako zahvaljujem i obitelji koja je polovično tu, a koja je svo vrijeme od koje sam imao punu podršku, a ona je trpjela sva moja izbivanja dok sam sricao stranice ove knjige. Hvala predstavnicima vjerskog i duhovnog života, posebno osobito fra Vendelinu Karačiću koji je tu s nama i molim ga da prenese i drugima moju zahvalnost. Hvala i predstavnicima sredstava informiranja koji su ovo popratili i na radiju i na druge danas u tisku večernjem listu. Hvala i svima onima koje sam eventualno zaboravio napomenuti, to se uvijek događa, neka se nitko ne naljuti. A samo bih na kraju htio vas ovako informirati, upozoriti da je ovo knjiga koja mi je najteža od svih knjiga, ovo je peta knjiga, četvrta, peta o Bosni i Hercegovini. Ja sam se dugo, dugo mučio i 4-5 puta tijekom rada od 4-5 godina na ovoj studiji promišljao kako joj dati naslov i taj radni naslov nekoliko puta mijenjao. A vi ćete vidjeti da ovdje na naslovnici, na prednjoj strani koju su uradili stručnjaci nakladničke kuće Frank u Mostaru, da ona pokazuje kako se narodi i građani Bosne i Hercegovine nalaze poslije onog nesretnog rata i raspada bivše države i onih događanja koja su uslijedila u Poreču pa sve do danas u jednom tunelu iz koga se ne vidi kad ćemo izaći. Istina, na kraju tunela vidi se svjetlo.
to je Evropa i civilizirani svijet. Međutim, stoji veliki upitnik koji simbolizira pitanje kad ćemo mi, s kim, kako, svi zajedno ili raspadom države u tu Evropu koja nam je obećana zemlja. I vidimo da nije samo nama, nego i onima drugih kontinenta koji su pokrili ovih dana tamo. Tako da, nakon promocije u Mostaru, pitali su me novinari, a šta ako dođe do raspada, kako će se to dogoditi? Moj je odgovor uvijek za Bosnu i Hercegovinu, sve su opcije otvorene, ništa ovdje još nije riješeno. Ali za, ne daj Bože, jer ja zagovaram mirno rješenje, diplomatsko rješenje za zelenim stolom i nudim društveni ugovor u kome će se svi narodi prethodno izjasniti žele li doista živjeti na referendumski, kao što su to Škoti uradili sa Englezima, izjasniti referendumski žele li živjeti u zajedničkoj državi ili bi se odvojili. Taj referendum neće lako biti odobren od međunarodne zajednice, on se neće lako dogoditi, ali to bi bio prvi slučaj u povijesti da ovdje zaračene strane, ne sjedaju zaračene strane za zeleni stol, da sklope ugovor, da naprave mir, nego da bez ikakvog rata dođe do jednog dugotrajnog mira. Jer po meni, po mojoj procjeni, a neki ljudi su još radikalniji u tome, za slučaj raspada Bosne i Hercegovine po istom principu neriješenog nacionalnog pitanja kako se raspala i prethodna država koja je trajala 50 godina, možda je negdje 10% šansi da se to dogodi u miru, a 90% šansi je da će to biti ponovno neki novi, ne daj Bože, krvavi, teški rat. I zato se mi moramo pitati kakvu zemlju imamo, kako živimo i što ćemo ostaviti našoj djeci iza sebe. Hvala vam još jednom velika.